Pozdrav društvo, dobrodošli u novu epizodu BH Tuninga. Kao što vidite, opet nastavljamo sa dvojkom. Još mi dalje ko Senada, pošto snimu Senadovog golfa. E sad je red od njegove žene da snimimo golfa. O čemu je riječ, vi ćete brzo. Kao što vidite, Golf 2 Harley Quinn ili kako što ga većina zove Golf 2 Šareni. Šta imamo? Imamo 1.8T iz S3 Audija, znači 1.8T sad ne znam tačno koliko konja, pošto reče Senad da je sad radio malo između mape, sad koliko tačno ima konja, to ćemo vidjeti kad dođemo kući pa kad pitamo Senada. Znači sve fabrički, umbačen motor, griva stavljena i ima blow off. Znači čitavo je auto restaurirano, mislim da su Golf 3 GTI felge. Unutra je sve koža. Čukice i naravno mali sportski volan. Isto ostavljamo bez bobitaja, tabla, mislim sat, u stvari ova ima, ona nije imao ovaj obitaj. Sam ove su četvera vrata, crno nebo i naravno emblem. Hela plave štope. E sad ovdje sam, ne znam koji je ovdje, moraš mi to da provjerimo, ali isto je samo cijev i zadnji lonac. Ja dajem ključ da otučam je samo gepek, dok ja s ovu stranu snimim.
skoro došli puta, znači auto je bilo trenutno u Njemačkoj i vraća se ponovo u Bosnu. Tu će ostati do sljedeće sezone, pa ponovo pute po skupovima, evo sad ćete vidjeti. Skoro su bili. MKV Meet. I imaju isto prošle sedmice zbil. Ja mislim na... Samo, evo. Gostva skup. Naravno, Njemačka. Ovo je poznato, dobro je bio i u Parizu i svugdje. Suvišno pričati o njemu, većinom svi znaju Senadova auta i ovo auto, pa da ne duljimo, ko što rekao. Idemo dalje. E, sad ćete čuti kako se jedan sam te čuje. Evo, porijedite atmosferu i turbo. E, sad se vraćamo sa vožnje, sa 1.8.5. Sad ćete vidjeti kako se on čuje, kako ide, kako vuče, znači naspram atmosfere, kako se 1.8.5 čuje. Evo sad vraćamo se sa shootinga, pa odmah rekao iskoristimo priliku za vožnje. Ovaj se nalazi na Gevindama, a prošli je za razliku, on je na zraku, pa se malo drugčije čuje i udobnost malo drugčije za razliku od zraka, ali nije velika razlika, a za potezanje je velika bogana. Sad ću vidjeti optinje ovamo kad izađemo kako je i kako povuče i kako ide. Može. Bilo to za ovu epizodu, drugari. Ako se sviđa ovaj video, naš rad, bacite like, share i subscribe. Vidimo se u novoj epizodi.